Brodska tvrđava sasvim je sigurno izvor velikog potencijala u kulturnom, turističkom pa i gospodarskom smislu. Najnoviji dio velike slagalice u pokušaju da se revitalizira i postupak izrade 3D modela i interaktivne web karte. Značilo bi to mnogo više od jednostavne mogućnosti pregleda putem interneta. Naime, u nastojanjima da se jednog dana u potpunosti obnovi, izrada takvih modela je možda i presudna. Tu se turistička zajednica odlučila na suradnju sa provjerenim geodetskim fakultetom iz Zagreba. Zaista smo zadovoljni da smo ovdje u Slavonskom Brodu naišli na razumijevanje gradonačelnika, dakle grada Slavonskog Broda, turističke zajednice, konzervatora i da možemo sa našom opremom koju vrijedno skupljamo već više od 10 godina i sa našim studentima koje učimo da nakon završetka studija budu gotovi stručnjaci, da možemo doprinesti da se grad Slavonski Brod može kandidirati za sredstva strukturnih fondova da bi se obnovio ovaj vrijedan kulturni spomenik, jedan zaista od najljepših. Ideja cijelog projekta da se korištenjem opreme i stručnjaka sa Geodetskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu izradi projekt kroz koji će se izraditi i 3 diplomska rada, pa se radi o situaciji u kojoj svi dobivaju. Oni će dobiti jedan dobar diplomski rad i diplomirati. Jedan od tih studenata je i Brođanina, a evo mi ćemo dobiti jedan dobar projekt koji će nam koristiti dalje u obnovi ovih ostalih dijelova tvrđave koji još nisu obnovljeni. Ovo je, kažem, jedan dobar nastavak dobre suradnje sa sveučilištem. Ovdje prvenstveno je bit u tom da se napravi dobar projekt i da Europska komisija i da ljudi u Europi ocjenu ovaj projekt kao dobar projekt za cijelu Europsku uniju. Ja mislim da je to na dobrom putu. Nama je cilj kao gradu, kao turističkoj zajednici, znači da s ovom tvrđavom uđemo na UNESCO-vu listu. Što bi dugoročno osiguralo znatno veći broj posjetitelja iz raznih krajeva, a samim time napredak Slavonskog Broda. Studenti su odradili terenski dio posla, a sada je u tijeku uredski. Idejni začetnik je naš Dingo Kolundžić. Ja sam nagovorio i kolege s kom. S tom idejom smo došli profesoru koji je na kraju krajeva odobrio i podupro nas u izradi ovog projekta. Ja imam jako puno uredskog posla, dok drugi kolega koji ima enormno puno terenskog posla, on će imati znatno manje uredskog posla. Kad vi to možete vidjeti, nećemo garantirati, pokušat ćemo to riješiti kroz mjesec i po do dva, to jest prvi ili drugi rok za diplomiranje. Do kraja ljeta tako ćemo vrlo vjerojatno dobiti internetsku 2D interaktivnu kartu tvrđave, ali i 3D kartu tvrđave i kapele Svete Ane. Najnovija sofisticirana tehnologija uz studentski trud nesumnjivo će rezultirati nečim posebnim.